jučerašnji požar u skladištu plastike tvrtke Ekoflor u Zaprešiću još je jednom ukazao na ozbiljne probleme u upravljanju otpadom i generalno u Hrvatskoj, ali u gradu Zaprešiću. Dakle, ja sam u kontaktu sa našim gradskim vijećnicima koji su me zamolili da sazovem ovu konferenciju za medije. Dakle, čuo sam se s našim Lukom Jovićem iz Zaprešića. Dakle, tvrtka posjeduje dozvolu za rad, ali možemo slobodno reći da postoji nedostatak osnovnih sigurnosnih mjera poput hidranske mreže i to predstavlja ozbiljan rizik za zdravlje, dakle, ljudi u Zaprešiću, djece, svih onih koji tamo žive. Dakle, građani su prisiljeni odvajati otpad koji se potom skladišti u neadekvatnim uvjetima. A ono što posebno zabrinjava je činjenica da ovo nije prvi takav požar u skladištima dotične grupacije u vlasništvu gospodina Pripuze. U Zagrebu je bilo niz tih požara. Tada je gradski vijećnik Tomislav Tomašević, prije nego što je postao gradonačelnik, ja mislim da je to 6. tada 2020. je bio požar u Zagrebu, govorio o tome da postoji mogućnost da se namjerno podneću ti požari zbog potencijalnih zloupotrebi iz interesnih razloga. Ja ne znam je li to slučaj, ali to bi svakako trebalo ispitati. Ne vidim, nisam čuo, ne znam je li predsjednica Odbora za zaštitu okoliša iz Kote Možemo sazvala konferenciju za medije, je li se išta po tom pitanju događa, ali to bi definitivno trebalo napraviti, trebalo bi sazvati Odbor za zaštitu okoliša u Hrvatskom saboru, a iz izjave dakle načelnika stožera civilne zaštite grada Zaprešića on tvrdi da se na 50 metara od požara ne nalaze nekakve strane čestice, da izdimljavanje rezultat vodene pare od vatrogasnih mlaznica, u što je onako teško povjerovati, dok zapovjednik vatrogasne postrojbe grada Zaprešića potvrđuje da oko objekta nije spojena hidranska mreža, što ukazuje na ozbiljan nedostatak protupožarne zaštite. Dakle, vatrogasci iz različitih krajeva su riskirali svoje živote kako bi spriječili širenje požara. Mi se u ovom trenutku možemo zapitati samo tko su odgovorni za ovaj incident. To je sasvim jasno da postoji odgovornost ove tvrtke, ali postoje li odgovorni u samom gradu Zaprešiću i drugdje. Dakle, to su pitanja na koja trebamo dobiti odgovore. Hvala Bogu, ovaj put nije bilo žrtava, ali ono što svi moramo osigurati da se ovakve situacije ne ponavljaju. Vidimo da se ponavljaju često i u gradu Zaprešiću i drugdje gdje ova tvrtka gospodari otpadom. Dakle, možemo na kraju samo zahvaliti vatrogascima i evo pozvati građane da paze na sebe u ovom trenutku i ja se nadam evo nekakvoj reakciji vlade u kojoj ćemo dobiti više informacija. Nadam se da će biti sazvani Odbor za zaštitu okoliša. Ovo je jako važna tema o kojoj svakako trebamo više govoriti jer se pokazuje da se iznova ponavlja u ovoj tvrtci ili tvrtkama koje se bave gospodarenjem otpadom, a koji su vlasništvo gospodina Pripuze. U oporbenim odborima. I sad ga predlaže Plenković i Plenković govori, evo nakon sastanka vladajuće koalicije mi smo se dogovorili da Pupovac bude tam. To znači da je Pupovac dio vladajuće većine. Ostvarila se ona 3-5 koalicija Pupovac, Plenković, Penava o kojoj sam ja govorio ima 2 godine. Dakle, 2 godine. Sve ono što sam govorio isto tako da će nakon europskih izbora Pupovac proći, sve se dogodilo. I sada neka građani sude o tome. Dakle, ja nemam tu što reći. Mene čudi SDP i Možemo da oni pomažu vladajućoj većini. To neka oni objašnjavaju svojim biračima. Ja sam siguran da niti jedan birač SDP-a ne odobrava to da Pupovac koji je rekao da će dati
ruku koliko treba za Plenkovića i koje Plenković sada predlaže i koji se odmah svrstao bio uz Andreja Plenkovića sve manjine, dakle da sada oporba arbitrira u ovom sporu između Domovinskog pokreta i HDZ-a. Sudo. A možda je to razlog zašto HDZ pobjeđuje na izbori. Ne samo građani, dakle, koji nisu podigli visoku ljestvicu, nego ljudi koji su zalutali politiku. A takvih je na ljevici najviše. I to je pokazatelj zašto ljevica za naših života u Hrvatskoj neće doći na vlast. Ne samo zato što hrvatski građani većinom dijele ove tradicionalne vrijednosti, nego zato i što su to ljudi koji su zalutali politiku. Danas su napravljene izmjene i dnevnog reda sjednice sabora, dakle maknuta je točka o izvršenju proračuna, a dodatna je ova točka o raspravi za imenovanja. Znate možda koji su razlozi? Pa razlozi su prozaični. Dakle, vrlo jednostavni. Popodne i navečer ćemo raspravljati o Pupovcu, a ne možda negdje ujutro. Tako da treba ovo riješiti, ovaj problem. Plenković može zahvaliti Domovinskom pokretu što je popustio, može zahvaliti lijevoj oporbi što će Pupovac biti odabran. Pupovac će i dalje, odnosno Plenković će za Pupovca i dalje biti zlato koji se čuva kao kap vode na dlanu, a evo, lijeva oporba će tog istog Pupovca izglasiti. Dakle, evo, pa sad vi recite nešto o hrvatskoj politici. Dakle, ja sam bio možda u onom uvodnom dijelu oštar prema građanima, ali imamo onakvu politiku i političare kakve zaslužujemo. Samo toliko. Ja ne znam, ne znam u kojem smislu tradicija. Tradicija je zato što su uvijek, dakle, zato što manjine imaju 8 ruku, i onda vrlo vjerojatno se možda SDP sad glasa za Pupovca jer se nada možda će nama nekad trebati te ruke. A tu je problem. Znači ja tvrdim, i to je ostalo mi bivši predsjednik Josipović predlagao u izmjenama Ustava, da manjine ne bi trebale odlučivati o vladi i proračunu. Jer imamo jednu suludu situaciju koja krivotvori volju birača na ovim izborima. Dakle, nije da ja ne prihvaćam poraz, ja čestitam Plenković je sastavio vladu, sve u redu. Ali pazite, HDZ je dobio 670.000 glasova, oporba 1.300.000 zaboravio sam brojku glasova. I HDZ ima vladu. Zašto ima vladu? Zbog 8 manjinskih zastupnika i zbog Domovinskog pokreta koji je dobio, mi smo dobili 170.000 glasova na izborima, što nije malo, Most i suverenisti. A Domovinski pokret je dobio 200.000 glasova. Zahvaljujući Domovinskom pokretu i manjinama, Plenković sa 670.000 glasova ima većinu. A mogu pridodati sve glasove Domovinskog pokreta. A uvjeren sam da većina birača Domovinskog pokreta nije bila da Plenković bude ponovo premijer, a mogu im pridodati. Opet je oporba dobila, znači, 870 naprema, ne znam, 1.100.000 ako oduzmemo glasove Domovinskog pokreta. I Plenković ima većinu. Istu vladu, samo s 3 ministra Domovinskog pokreta. Dakle, ovo je suludo stanje koje treba mijenjati. Ako netko misli da će dodvoravanjem u budućnosti nešto za sebe istrgovati, taj ne želi dobro ovom narodu i ovoj naciji. Ja sam svjestan ovog problema, ja ću govoriti istinu, pa taman nikad ne bi u poziciji da dođe na vlast. Ali jednostavno, mi trebamo sebe pogledati u oči i reći, manjine ne mogu odlučivati o tome ko će sastaviti vladu i ne mogu odlučivati o proračunu. Oni se trebaju boriti za manjinska pitanja. Inače, imamo, ako usporedimo druge države, najveći broj zastupnika nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru, još im dajemo jednu moć da oni budu arbitri u tome hoće li sastaviti vladu. Zašto bi se za 4 godine manjinski zastupnici odmaknuli od HDZ-a ako cijelo vrijeme surađivaju s HDZ-om, HDZ im rješava mnoga pitanja, jer ima državnu kesu, ima proračun, i sad se SDP nada, mi ćemo podržati Pupovca, pa ćemo možda mi biti bliže da sastavimo vlast. Pa ne možeš podržati nekoga ko sada podržava tu vladu, a predstavlja se kao, on je kao u oporbi.
To nije pravedno, to je pravljenje birača budalama. Mi u tome nećemo sudjelovati. Ako će drugi u tome sudjelovati, evo im neka sudjeluju, vidjet ćemo kad će biti u poziciji sastaviti vladu s takvom politikom.